Pozdrav svima, moje ime je Tomislav, a ovo je Hrvatska mimo utabanih staza. U današnjem videu putujemo na jedan otok, i to otok bez automobila, otok Silbu. Na Silbu se ukrcavamo ovdje u Zadru na poluotoku i sada idemo pronaći brod koji će nas odvesti do tog otoka. Plovidba do Silbe traje sat i 10 minuta ako katamaran plovi direktno ili sat i 50 minuta ako prije Silbe pristaje na Dugom otoku. I evo ga, Silba. Danas na Silbi živi 200-tinjak stanovnika, no u 17. i 18. stoljeću otok je bio poznat kao mjesto pomoraca i vlasnika jedrenjaka. Inače, jedna od prvih stvari koja se primijeti kad se dođe na ovaj otok je zvuk cvrčaka. Trenutno šetamo po uskim uličicama Silbe bez nekog posebnog plana. Poslije šetnje otići ćemo na suprotnu stranu otoka na kupanje. Ovaj uski toranj jedan je od simbola otoka. Dao ga je izgraditi lokalni pomorski kapetan Petar Marinić. Uz toranj je vezana i jedna zanimljiva ljubavna priča. U 19. stoljeću, prije odlaska na plovidbu, Petar se zaručio s lokalnom djevojkom Antonijom. Obećao je da će joj u povratku sagraditi kuću s vrtom, u kojem će biti toranj s kojeg će ona promatrati dolaske i odlaske njegovog broda. Međutim, godine su prolazile, a Antonija ipak nije ustrajala u čekanju njene ljubavi, nego se udala za drugoga. U povratku na otok, Petar je zatekao djevojčicu koja je veoma sličila njegovoj ljubavi iz mladosti. Poslije je doznao da je to Antonijina kći Domenika. Petar je tada odlučio da će pričekati dok Domenika ne odraste i oženiti baš nju. Tako je i bilo. Sada stari kapetan Petar svojoj je Domeniki sagradio spomenuti toranj odakle su zajedno mogli promatrati morsku pučinu. Iako na otoku ima samo jedno naseljeno mjesto, Silba ima čak 6 crkava. U mjestu ćete pronaći i nekoliko kafića te restorana, tako da je ugođaj, iako opušten, ljeti ipak dovoljno živahan. Na otoku je također i više pješačkih staza, te plaža s kristalno čistim morem. Ovo je plaža koju ćete najčešće pronaći kad je u pitanju promocija Silbe. U moru je inače fin i sitni pjesak i baš je lijepo za plivanje. Bilo na dnevni izlet ili na duži boravak, ljudi ovamo uglavnom dolaze odmoriti od stresa i utjecaja vanjskog svijeta. U tome vjerojatno leži i najveća privlačnost ovoga otoka. I polako se približava vrijeme za povratak. Na Silbi smo proveli 8,5 sati. Toliko naime vremena smo imali na raspolaganju s obzirom na red plovidbe. Kao zaključak, bilo bi naravno lijepo vratiti se ovdje pa možda provesti i više dana. Hvala vam na gledanju i pozdrav do neke sljedeće plovidbe.